Za koga glasaju kandidati za kojekakva predsjedništva? Kad vidim preko TV ekrana nekog kandidata za predsjednika države ili koječega pred glasačkom kutijom, pomislim da je stvar već u startu, ako ne nezdrava, a ono glupa. Jer ako kandidat za predsjednika koječega svoj glas daje nekom drugom kandidatu, a ne sebi, onda ne smije očekivati da ostali birači svoje glasove daju njemu, koji svoj glas daje protivniku. Ako kandidat za predsjednika koječega svoj glas daje sebi, onda je to samo hvalisanje, arogancija, omalovažavanje protiv kandidata, vređanje cijelog biračkog tela njegovim tobož tajnim glasanjem za jednu od ove dve glupe varijante, kad se radi o njegovom glasu.